U nastavku ćemo o migrantskoj krizi. U kantonu Sarajevo najveći teret snosi općina Ilidža. U kampu u Blažuju smješteno je 3400 migranata. Nakon jučerašnjeg sastanka načelnika Muzura sa ministrom Cikotićem najavljeni su potezi čiji je cilj povećanje sigurnosti na području ove općine, odnosno smanjenje broja migranata, ali i pojačana kontrola oko prihvatnog kampa u Blažuju. Nakon brojnih protesta građana Ilidže te eskalacije krize u Unsko-Sanskom kantonu, ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Selmo Cikotić nagovijestio je ozbiljniji pristup situaciji i u kantonu Sarajevo, nakon što se sastao sa načelnikom općine Ilidža. Ova općina nosi najveći teret migrantske krize u kantonu, s obzirom na to da u Blažuju boravi veliki broj migranata. Mi imamo 3400 migranata koji se nalaze u centru u Blažuju. To je ono što je registrovano, što se nalazi unutar centra. Na to sigurno imamo još neki broj migranata koji se nalaze u ilegalnim privatnim smještajima. Broj migranata na Ilidži pravi problem i okolnim općinama, tako i općini Hadžići, na čijoj teritoriji se također nalazi prihvatni kamp sa oko 750 migranata, pretežno porodice i djeca. Problem taj veliki broj migranata koji je smješten u Blažuju, jer oni koriste prevoz koji koristimo i mi iz Hadžića kad idemo u grad, kad idemo na Ilidžu, tako da je to nama viši problem to stanje na Ilidži nego ovo naše u Hadžićima. Ipak u Hadžićima problemi nisu toliko izraženi zbog malog broja smještenih ljudi. Imamo smještene kategorije porodica sa djecom i imamo maloljetnike. Tako da je to jedna ranjiva kategorija koja inače sama po svom sastavu ne pravi neke incidente, konflikte sa okolinom. Sastanak Cikotića i Muzura rezultirao je zaključkom da se situaciji mora pristupiti ozbiljno, te da u kantonu Sarajevo neće biti novog priliva migranata. Ono što sam ja dobio kao obećanje čvrsto od strane ministra sigurnosti jeste da se više neće povećavati broj kada je u pitanju migrantski centar u Blažuju ni za jednog novog registrovanog migranta. Naš konačni krajnji cilj je da smanjimo broj registrovanih migranata u centru u Blažuju. Osim smanjenja broja migranata koje se može očekivati do kraja godine, Muzur dodaje da je na sastanku dogovoreno ulaganje u videonadzor, ograde i rješavanje nelegalnog smještaja migranata, kako bi se poboljšala sigurnost. Više će biti poznato nakon što Cikotić i Muzur obiđu prihvatni kamp u Blažuju.